mali kutak prirode u centru Bihaća. Ova kuća se nalazi na Lukama. Kuća je napravljena prije nekih 25-30 godina. Sva dokumentacija ovog objekta je u redu. Kuća posjeduje svoju vlastitu garažu, ima 550 kvadratnih metara zemlje. Ulaz u kuću je tu, donji prozor i jako lijepa okolina. Pored potoka, Drobnice, koji je očišćen. Kuća ima prizemlje. U prizemlju imaju 3 sobe. Jedna je soba koja je namijenjena za salon, pregrađena je drvenom pregradom koja se može skinuti. Malo kupatilo gostinsko koje se nalazi u prizemlju. Ide se kroz hodnik, također jedna mala soba koja može se iskoristiti kao dječja soba. Nema nekih relativno velikih ulaganja da bi se kuća dovela u odlično stanje. Ušli smo trenutačno u prostor koji se bio namijenio za kuhinju. Sve instalacije su u redu. Ovo je drugi dio salona koji je, kao što smo rekli, pregrađen drvenom pregradom. Na podu je bukov parket koji treba samo izbrusiti. Ovdje se nalazi jedna mala ostava koja može se iskoristiti za ostavljanje zimnice i tako dalje. Sad ćemo prošetati da pogledamo i prvi kat ove kuće. Također možete vidjeti ovdje ulaz u garažu u koju može stati jedno prosječno veće vozilo. Sad idemo na prvi kat. Prvi kat ove kuće također ima još jedno kupatilo koje se nalazi ovdje. Trebalo bi možda promijeniti malo pločice i tako dalje, ali mislimo da je još uvijek u nekom relativno dobrom stanju. Ovdje postoji još jedna prostorija, soba. Namješteno je sad sa starim namještajem, ali za kupca kojem odgovara, on vjerovatno će mijenjati i namještaj. Ovdje imate još jednu prostoriju koja se trenutačno koristi kao druga kuhinja. Tu se nalazi također veš mašina. Sva infrastruktura je razvedena u kući. Kuća također ima još jednu dodatnu sobu. Nećemo ući unutra zato što su, što kaže, stvari unutra, tako da nema potrebe. Dodatna prostorija, spavača soba sa koje imate izlaz na jednu jako lijepu terasu. Kad se pogleda, jako lijepo je okruženje tu, fin pogled, jako ugodna atmosfera. Otićemo na glavnu terasu koja je prilično velika. Također moram naglasiti da je terasa glavna nadkrivena, jako prostrana. Ovo je napravljeno odskora, vidi se da je konstrukcija nova. Možete pogledati ovdje samo kako je lijep pogled sa terase, sa nešto starog drveća, oraha. Drugi dio pogleda je na kanal Drobnicu, te možete pogledati okolinu. Jako lijep pogled. Mislim da je jedan od ugodnijih okruženja. Ovdje se vidi također koliko je dvorište. Dvorište je jako prostrano. Za sva dodatna pitanja možete pitati na novidom.eu ili novidom.ba. Informacije možete dobiti putem maila info@novidom.ba.